imamo vosak i ovu, neko kaže pisaljka, neko šaraljka. Potrebno je znači da zagrijemo tu pisaljku na plamen i da ugrijemo taj vosak. I onda ga nanosimo na jaje. Sa jednim cvijetom. Ovdje mi najzgodnije sad taj motiv zbog dječice na crte da bude što prije gotov. Imate razne motiva, ovi tradicionalni, na primjer sa glančicama ovdje kod nas u rame, ovi neki sa cjeđevićima, s nekim dvostrukim, ovi isto sa tetovažom, isto sa cjeđevićima i glančicama. Onda ovo su neki motivi, čisto onako koji su meni na nekom trenutku, nekom motivaciji nastali. Većinom, ovdje sam isto na jedan koji je sad ovdje kao simbol naš općine, Ramski križ, Ramski grb. Ima tu motiva svaka, to stvarno ne znam, kako mi kad dođe neki motiv, ja nastojim da prenosim i ove motive koji su znači stari, koji su tradicionalni, a evo i bacio neki svoj motiv.